Dragi gledatelji, dobrodošli u Školski magazin. S vama je Viktorija Žunec. Dragi gledatelji i gledateljice, pozdravljam vas na početku Školskog magazina u kojem danas možete pogledati. Energetski obnovljena Minerva zablistala u novom ruhu. Kako se riješiti predrasuda o ženama i muškarcima te uskladiti obiteljske i poslovne obveze? Kako je varaždinski Klipić dobio europsku zaštitu? Održan 9. MOP Špancirfest, festival multimedije. Međunarodno priznat umjetnik Zlatko Kopljar izlaže u Varaždinu. Završena je obnova hotela Minerva u sklopu specijalne bolnice za medicinsku rehabilitaciju u Varaždinskim Toplicama. Najveći je to EU projekt energetske obnove javne zgrade u Hrvatskoj. Zahvat je obuhvatio više od 30.000 četvornih metara, a uloženo je skoro 100 milijuna kuna. Minerva, nekad hotel, a danas dio specijalne bolnice za medicinsku rehabilitaciju u Varaždinskim Toplicama, nije obnavljana od svoje izgradnje 1981. godine i vapila je za obnovom. Ali danas vidimo jednu novu vizuru koja je svjetlija i koja otvara neku novu budućnost za Varaždinske Toplice, za Varaždinsku županiju, a svakako i za cijelu Republiku Hrvatsku, jer znamo da u ovoj bolnici se i liječe svi oni pacijenti s područja RH. Zahvaljujući energetskoj obnovi i dodatnim radovima, zapuštena zgrada postala je reprezentativan i funkcionalan objekt. Unutar energetske obnove kompletno su obnovljeni svi prostori izvana i iznutra. Kad govorimo izvana, to onda podrazumijeva da je kompletno obnovljena fasada prema uvjetima energetske obnove, kompletno zamijenjena sva stolarija, kompletno zamijenjeno postrojenje strojarsko koje podrazumijeva dizalice topline, budući da se objekt i ranije grijao na termalnu vodu. Ovim potezom zamijenili smo kompletno postrojenje, uveli novu tehnologiju. Ono što je vrijednost cjelokupnog projekta je da smo uspjeli dobiti centralni upravljački sustav nad potrošnjom energije, a imperativ nam je bio da nam ušteda osnovnih energenata bude na razini 60%, čime smo taj uvjet i zadovoljili. Projekt je najvećim dijelom financiran sredstvima Europskog fonda za regionalni razvoj i Nacionalnog fonda za sufinanciranje provedbe EU projekata, dok je 35 milijuna kuna osigurala specijalna bolnica za medicinsku rehabilitaciju. Posebno nas je ova korona kriza još dodatno uvjerila u to koliko je važno ulagati u zdravstveni sustav i koliko je važno upravo da kad nastanu takve pandemijske okolnosti da je spremna lokalna uprava i zdravstveni sustav i da imamo sigurni pristup i energiji i hrani sve skupa zajedno na razini lokalne zajednice. Obnova Minerve trebala bi biti vjetar u leđa zdravstvenom turizmu u Varaždinskim Toplicama. Ovaj projekt je obnovio 400, a nastavit će se naravno i dalje raditi, 400 od 900 ležajeva koliko imamo u ponudi. Sljedećih nekoliko godina namjeravamo sve što je u ponudi dići na 4+, a nakon 5 godina kad prođe onaj rok koji prema Europi imamo da ne možemo komercijalno pustiti to potpuno na tržište, to će biti jedna fantastična ponuda i u smislu rehabilitacije i zdravstva, ali i u smislu turizma i zdravstvenog turizma i healthy aginga. Uskoro počinje i izgradnja spinalnog centra, čime će se ukupna vrijednost zahvata u Varaždinskim Toplicama popeti na 260 milijuna kuna. Od 550 energetski obnovljenih zgrada u Hrvatskoj, 44 su u Varaždinskoj županiji, po čemu je ova županija ispred ostalih. Još uvijek je velik broj ljudi sklon predrasudama kad je riječ o ulogama žena i muškarca u obitelji. Žene nose veći dio tereta odgoja djece i brige za kućanstvo, a u prosjeku zarađuju manje od muškaraca. Promjena te prakse cilj je projekta Rekreiraj posao i život za žene i muškarce. Projekt financira Europska unija, koordinator mu je Ministarstvo rada, mirovinskog sustava, obitelji i socijalne politike, a partneri su Hrvatska zajednica županija i tvrtka Spona Kod.
Društvene uloge žena i muškaraca još uvijek su tradicionalno ukorijenjene. Od majki se očekuje da primarno skrbe o djeci, što obeshrabruje očeve da aktivnije preuzmu roditeljsku ulogu. Samo 3% ih koristi rodiljni i roditeljski dopust. Zbog stereotipa da žene ne mogu istovremeno biti majke i uspješne poslovne žene, poslodavci radije zapošljavaju mlađe muškarce, a omogućeno im je i brže napredovanje u karijeri. Podaci pokazuju da žene u načelu i zbog razloga što odlaze na rodiljni, odnosno roditeljski dopust, imaju i zbog toga niže mirovine. Upravo zbog toga smo osigurali mjeru i financijska sredstva za dodani staž od 6 mjeseci, što u konačnici znači da će ta majka, posvojiteljica, a iznimno i otac, imati po djetetu u prosjeku veću mirovinu od 2%. Iako su žene formalno pravno ravnopravne, to u praksi nije tako. Primjerice, u Hrvatskom saboru 3 puta je više muškaraca nego žena. Ista tako situacija, nažalost, je i u općinskim i gradskim vijećima, županijskim skupštinama. Mi danas u Hrvatskoj nemamo niti jednu županicu. Mi danas u Hrvatskoj imamo svega 4 ministrice u vladi. A isto tako u gospodarstvu, također neravnopravnost. Vrlo smo malo zastupljene u najvišim strukturama odlučivanja, upravnim nadzornim odborima. Dakle, to su postoci koji su među najlošijima u cijeloj Europskoj uniji. A paradoks tome je da danas, dakle, daleko više žena završava fakultete, magisterije, doktorate. Dakle, imamo tu ozbiljnog posla. Naravno da je jedan dio na državi, na institucijama, na društvu, ali i na samim ženama da se odlučuju, da se bore za sebe, jer to niko neće učiniti umjesto njih. Jednosmjenska nastava, produženi boravak u školi, širenje mreže dječjih vrtića, promocija ženskog poduzetništva samo su neke od mjera Varaždinske županije usmjerene na postizanje ravnoteže između obiteljskog i poslovnog života. Varaždinska županija uvodi standard Mom Force koji podrazumijeva veću odgovornost poslodavaca prema obiteljima i ženama. U Hrvatskoj su 33 tvrtke uvele takvu pozitivnu praksu i postale puno fleksibilnije prema potrebama zaposlenih roditelja. Tu su brojne prakse koje su se pokazale vrlo efikasnima, koje izgledaju malo, ali zapravo daju puno, kao na primjer slobodni dani za privikavanje djece na jaslice i vrtić, slobodni dani kad djeca kreću u školu, zatim razne usluge koje sami poslodavci razvijaju da bi zaposlenima bilo lakše uskladiti privatni i poslovni život, kao na primjer ljetni praznici. Ljetni praznici u Hrvatskoj traju skoro 3 mjeseca. Mi ne možemo kao zaposleni roditelji biti na godišnjem 3 mjeseca. I onda sada poslodavci i uz pomoć vlade, moram reći, koja je to prepoznala isto kao mogućnost da to bude takozvani priznati trošak, znači da poslodavac ne plaća dodatno nešto što plati zaposlenom, vrlo često organiziraju ljetne kampove ili razne druge usluge za djecu koje poslodavci plaćaju i to im ide u trošak, dok su ranije su morali dodatni porez na to plaćati. Poslodavci će biti u obvezi voditi računa o ravnoteži privatnog i poslovnog života svojih radnika. Zapravo je vrlo značajna ta direktiva o ravnoteži privatnog i poslovnog života koja se mora uvesti do kolovoza 2022. godine. I koja ide prema tome zapravo da će i poslodavci morati postojati sve odgovorniji. I nama se sad kroz ovaj projekt otvara mogućnost da uključimo 20 novih organizacija koje će se prilagoditi, promijeniti i biti odgovornije, i tu nećemo stati, naravno idemo dalje. Očekuje se da će uspješna provedba projekta Rekreiraj posao i život za žene i muškarce imati pozitivan učinak i na demografsku sliku Hrvatske. Varaždinski klipić je među 27 hrvatskih proizvoda sa zaštitom na razini Europske unije i među 4 u Varaždinskoj županiji. Dugotrajan proces zaštite koji je još 2003. godine pokrenula Udruga kuhara Varaždinske županije uspješno je okončan. Tako je Varaždincima omiljeno pecivo dobilo europsku prepoznatljivost. Nije svaki klipić varaždinski klipić. Da bi imao taj zaštićeni naziv, mora biti pripremljen po točno određenoj recepturi i proceduri. Dugačak najmanje 25 cm, s 4 nabora sa svake strane, blago hrskavog i mliječno-kiselkastog okusa. Ima premaz od jaja, posut je kuminom, izvana mekan, a iznutra rahao. Varaždinski pekari recepturu i način izrade preuzeli su od lokalnih domaćica, a ime varaždinski klipić prvi se put pojavljuje u 18. stoljeću. Tradicionalno pecivo i danas se često priprema i poslužuje u raznim prigodama, najčešće uz jutarnju kavu. Svako jutro vas klipić nekad učini sretnim, a njegov okus i
ono što doživite vas vraća u sjećanje na vašu mladost, na nekakve proizvode koje su pripremale vaše bake, a to je cilj i želimo to zadržati da to naši gosti primijete. Europska zaštita Varaždinskog Lipića, koja je potvrda njegove posebnosti uvjetovane karakteristikama područja iz kojeg potječe, uslijedila je 3 godine nakon dobivanja zaštićene nacionalne oznake zemljopisnog podrijetla. Sladokuscima to daje garanciju da se radi o proizvodu visoke kvalitete. Nadam se da je to početak drugačijih promišljanja unutar pojedinih tvrtki u okviru Varaždinske županije koje mogu plasirati i prezentirati Klipić. Svakako je bio cilj zadržati jedinstveni identitet Klipića, da je on vizualno prepoznatljiv, da je prije svega fini i da ga pamte gosti kada dolaze u Varaždin. Potporu udruzi kuhara Varaždinske županije u postupku dobivanja zaštićenog naziva Varaždinski Klipić pružila je Varaždinska županija. Novac nije beznačan, ali naravno ovdje se on multiplicira zaista u brendu, u poruci i garanciji kvalitete hrane jednog kraja. Ovdje govorimo o 50.000 kuna pomoći države, 20.000 kuna koliko je dala županija, udruzi i jednom, rekao bih, puno većem, čak kad bi se u financijski kvantificirali, jednom angažmanu i entuzijazmu svih ljudi od Damira dalje koji su tome sudjeluju, koji su ga prezentirali sve ove godine i u Parizu, i Londonu, i Tokiju, i gdje god su bili naši kuhari i osvajali sve medalje. Uvijek je Klipić bio dio te priče. Mi, naravno, smo ponosni na tu činjenicu. Varaždinska županija sada ima 4 zaštićena proizvoda na razini Europske unije. Uz Varaždinski Klipić to su Varaždinsko zelje, Zagorski puran i Zagorski mlinci, dok su u postupku zaštite Varaždinsko bučino ulje, Zagorski štrukli i Zagorski bagremov med. Za Ludbreški hren pokrenut je postupak nacionalne zaštite. Od 15. do 17. listopada u Varaždinu održan je MOP Špancir Fest, festival multimedije. Cilj mu je razvoj zajednice kroz promicanje multimedije i digitalne kulture te povezivanje s globalnim trendovima kreativne industrije. Festival je organizirala udruga MOP koja okuplja sadašnje i bivše studente Sveučilišta Sjever. Dizajneri, studenti i predavači, plesači i glazbenici te razni kreativci kojima je digitalni medij neizostavni alat, ali i svi zainteresirani za multimediju i digitalnu kulturu, okupili su se na 9. MOP Špancir Fest, festivalu multimedije. MOP je odolio svim organizatorskim iskušenjima u doba korone. Mi smo mali festival, pa nas nije toliko niti ta korona i cijela situacija, ajmo reći, uznemirila. I nekak je i ono, kreativnost u doba ograničenja, to je pandemije, takva je neki moto. Naravno, pazimo kroz cijeli program, radionice su jako male, ono, do 5-6 osoba maksimalno. Znači, nemamo neki zabavni sadržaj što se tiče velikih okupljanja, tako da smo taj dio programa prilagodili, naravno, uvjetima koji se dešavaju, a s druge strane smo iskoristili upravo ovaj dio lockdowna i pandemije, nam je jako puno toga i pokazalo što možemo raditi i digitalno i na daljinu, tako da su u biti programe malo inspiriran takvim dijelom u principu neke stvarnosti u kojoj živimo. Spoj multimedije i artističkih mozaika kroz audio-vizualni i plesni performans publici je približila umjetnička organizacija Zajedno. Održano je online predavanje o tome kako do prakse i posla u doba pandemije, no naglasak je ipak bio na radionicama, poput onih digitalne fotografije na daljinu ili Lego stop animacije, ali i nekih drugih. Uporaba nekih imersivnih tehnologija poput izrade AR-a, s tim da smo to prilagodili one stvarnosti. Znači, imamo radionicu izrade Instagram AR filtera. Na način, jer svi ga koristimo, ali da vidimo ko stoji iza toga. Isto tako radimo evo, radionicu kako napraviti dron, kako s njim leteti, ali ne iz razloga, ono, imam lijepu snimku, neki iz razloga da svako od nas iz tog hobija može kasnije postati neki profesionalac. U dron radionici moglo se primjerice naučiti kako postati dobar pilot, koja je zakonska regulativa i kako pritom potrošiti što manje novca. Pozdrav, ja sam Timon Terzić i mene znaju po gradu po tome što vozimo ovakve male FPV dronove. Na Instagramu sam Mortu, pa morate me tam pogledati, vidjeti moje radove i kako to izgleda. Kakav je ovo dron? Znači, ovo je poseban FPV dron, nije kao klasičan, zato je dosta glup, moraš ga sam kontrolirati. I lete jako brzo, lete jako nisko i dosta visoko. To je zanimljivo kod njih. Ono. Zavlači se u razno razne rupice, kroz razno razne prostore, pošto je tako mali, ima zaštite, nije opasan, može proći kroz bilo šta. Dosta je zabavno voziti i naravno imaš naočale na glavi kroz koje vidiš
kad letiš i to je jedna od ovako zanimljivih stvari. Ova vrsta dronova koristi se prvenstveno za zabavu. Znači, ovi tu dronovi su napravljeni od hobijista za hobijiste, ljudi koji to vole, ljudi koji vole aeronautiku i koji se žele zabaviti. Ali naravno, dan danas ljudi to sve više i više koriste za snimanje. Znači, ja gore ovdje imam jednu kameru s kojom volim snimati i te snimke koje posnijam na kraju krajeva prodam nekom kupcu ili nekom naručitelju ko želi takve snimke. No zakonska regulativa koja se odnosi na dronove vrlo je stroga. Treba se paziti kod ovakvih dronova da su ispod 250 grama kao što ova je, onda ne treba prijavljivati let na AMC Crew Controlu, ali i dalje svaku snimku koju snimiš moraš prijaviti DGU sam let prije snimanja i naravno sve te snimke koje snimiš njima na provjeru. Dron sve više postaje zabava mnogima. Čuo sam da je mob, prijavio sam se za dron, inače mi je to od uvijek bilo fora. Mislio sam da ovo kao da ću voziti drona i tako, i ispostavilo se da je. Tako je Mob Špancirfest, festival multimedije, i ove godine ostvario svoju zadaću. Generalna ideja MOPA je da promovira, znači prvenstveno, znači digitalne inicijative i pojedince iz Varaždina. Mislim, to nam je od početka ideja. Znači, nama nije ideja biti, ne znam, najveći svjetski festival. Bitno nam je da istaknemo, evo, pojedince poput dečki koji sad rade tu iz Varaždina u principu svoje dronove. Znači, ideja je promovirati neko ono stvaralaštvo koje je lokalno, ali sa nekim globalnim pogledom. To je u svake godine. A s druge strane, ideja ovog MOPA je upravo koliko god smo razdvojeni, da u toj nekoj razdvojenosti ove pandemije, tim ograničenjima prikažemo na koji način nam kreativnost može biti samo neki boost, da i ovo doba koje je dosta onak suludo, iskoristimo za najbolje, a to je ono da budemo što kreativniji i da naučimo u tom periodu. U Palači Srmaš u Varaždinu postavljena je izložba akademskog umjetnika Zlatka Kopjara pod nazivom Tenebroso, koja obuhvaća izbor radova s velike retrospektive održane u Zagrebačkom muzeju suvremene umjetnosti. Izložbu ovog u svijetu priznatog umjetnika možete pogledati do 15. studenog. Zlatko Kopljar diplomirao je slikarstvo u Veneciji, izlagao je na brojnim izložbama širom svijeta, predstavljao Hrvatsku na Bijenalu suvremene umjetnosti u São Paulo i jedan je od najistaknutijih medijskih umjetnika u Hrvatskoj. Na medije gledam kao na ono što bi se reklo toolbox ili ono kutiju sa latom, i kad se razvija neka zamisao i ideja, onda zapravo odatle izvlačim. Po iskustvu, po svemu, izvlačim alate koji su mi potrebni za realizaciju tog rada, pa utoliko je se cijelo zapravo vrijeme dešavalo da sam šetao po svim tim medijima. Činjenica je da se puno puta dogodilo da sam morao posegnuti za alatima kojima se nikad prije nisam koristio, nije mi bilo sram pitati. U središtu Kopljarovog stvaralaštva su društvene teme, odnos prema institucijama te položaj umjetnika. Uvijek sam govorio o onome što su bile moje preokupacije i ono što me je zanimalo. U interakciji, u odnosu sa svijetom i odnos svijeta prema meni. Dakle, i tražio sam ta međupolja, međuprostore i uvijek s idejom da, možda će zvučati ludo, ali s idejom da sam ja zastupnik. Kopljar je u Varaždinu izložio samo mali dio svog bogatog opusa, uklapajući ga u zadani prostor. Prostor ima toliko nedostataka, toliko mana, toliko, međutim, one su prelijepe. Nesavršenost i nedostatak određenih kapaciteta nose isto tako svoju ljepotu u percepciji. Kustos izložbe Branko Franceschi želio je postavom pokazati baroknu nit Kopljarovog stvaralaštva. Uvijek je riječ o jednoj dinamičnoj formi, s obzirom da je Kopljar vrlo intenzivan izvođač, a intenzivan je zbog toga što su tema i motiv njegovog rada zapravo ključna pitanja civilizacijska koja nas opterećuju, pa tako u ovom bremenitim vremenima, ne samo ovom današnjem, nego i, kao smo rekli, prelazu milenija, dramatičnost je zapravo jedina legitimna figura, a sceničnost, dramatičnost, naturalizam
i ovi formalni aspekti su sve ono što obilježava baroknu umjetnost kroz sva ona stoljeća od kad ju je Caravaggio zapravo navijestio i time navijestio i modernu epohu. Caravaggia su nazivali mračnim ili na talijanskom tenebroso, a to je i naziv Koplerove izložbe. Sam stil kojeg je on uveo umjetnost se zvao chiaroscuro, što je značilo jednu dramatičnu sukob, sraz svjetla i sjene unutar kompozicije i to je ono što nalazimo u Koplerovom radu. Stoga sam se ja, gotovo bih rekao, drznuti izložbu nazvati tim pojmom tenebrozo mračno, a sada da li Kopljar širi mrak ili donosi svjetlost, to ćemo ostaviti publici da sama zaključi. Zlatko Kopljar ishodišno je umjetnik performansa, a ova izložba uvod je u 19. dane performansa koji su u Varaždinu trebali biti održani u lipnju pod nazivom Pokreni se. Nakon izbijanja korona pandemije odgođeni su, naziv im je promijenjen u Izdrži, a potom su i preoblikovani u online formu. S obzirom na razvoj situacije rekli smo da izvedbi performansa neće biti, prenijet ćemo to u virtualni svijet, znači umjetnici će odreagirati kroz video radove, to je snimat će svoje performanse i mi ćemo to onda na našim platformama, web stranici, Facebooku svaki dan jednog novog umjetnika predstaviti i to će ove godine biti oblik dana performansa. Performans je mnogima još uvijek nerazumljiva umjetnička forma. Performans nije ništa novo, to je forma 50 godina i više stara, ima svoje začetke od prije 100 godina u dadaizmu, u nekakvim formama koje su se počele oslobađati početkom 20. stoljeća. Ja uvijek kažem, to je jedna granična forma između likovnosti i teatra, gdje je umjetnik sam sa svojim tijelom izražava ideju, znači nešto najizravnije, nije mu potreban ni kis, niti dljeto, niti boja, jednostavno svojim tijelom direktno izražava svoju ideju. Ideje u vremenu obilježenom koronavirusom ostaće u digitalnom obliku 19. dana performansa. To je sve što smo vam pripremili u ovom školskom magazinu. Ako ste propustili neku od naših emisija, možete je pogledati na našem YouTube kanalu, Facebooku ili na www.skolska-tv.com. Lijep pozdrav! Emisija je financirana sredstvima Fonda za poticanje pluralizma i raznovrsnosti elektroničkih medija.